A mi izlazimo sa dva stava, isključivo realizacija sporazuma iz Mostara koji je potpisan 17.6. Ja sam više puta kazao da što se tiče naš, taj završni rok je nekakav 6. mjesec, on je istekao, pa nećemo to uzeti za zlo ako je čak 5 dana duže, jer evo 4. će biti razgovori na ovu temu. Ja se nadam da će jedan dio značajan razgovora biti završen u nedelju. Naravno, tek onda slijedi ozbiljan i veliki posao, jer sve što mi eventualno i dogovorimo ili napravimo kao iskorak, treba u parlamentarnoj proceduri pripremiti, treba proći onu našu interesovnu radnu skupinu koju čine sve stranke, jer nije samo ovo tema za izmjene izbornog zakona, nego i puno detalja tehničkih koji će trebati to raditi. Što se tiče HDZ-a, imamo jasne stavove koje smo iznijeli i mislim da su prihvatljivi, jer uvažavaju sve presude suda u Strasbourgu i presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kad je u pitanju izbor članova predsjedništva i kad je u pitanju Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine.